Jest pani. Dunje više ne mirišu kao prije, govorila je gospođa Senada za dvije dunje na televiziji na kojoj su upravo javljali kako je umrla Vesna Paruš. Ja sam vidio kako odumire vrijeme kao tkivo i da su takvi trenuci kao gejziri iznenadni i rijetki. Dešava se da me miris dunja vrati u vrijeme za koje jedino znam da je bilo prije rata. Tad se obično sjećam jedne mevom zatrpane sobe koja je čekajući nevjestu dočekala rata.